U našoj današnjoj emisiji na početku upoznaćemo poslovni klub Partneri. Ne znam jeste li čuli za njih, djeluju od 2018. godine. Inače je to zajednica poduzetnika koja želi aktivno doprinijeti razvoju kulture u našoj županiji te konkretnim akcijama u gradu i okolici stvarati nove vrijednosti na korist svim građanima. Uspješno su okončali treći natječaj za kulturu, o čemu će oni naravno više reći. S nama u studiju su Jakov Karmelić, predsjednik programskog savjeta poslovnog kluba Partneri. Dobar večer. I Dunja Sijuc-Valković, članica programskog savjeta poslovnog kluba Partneri. Srećan pozdrav, dobro nam došli. Dobar večer. Znam da uvijek postoje oni koji za vas možda nisu čuli ili nisu dovoljno upoznati s vašim aktivnostima, pa je možda prilika na početku upravo malo i reći, kao što sam sama rekla, evo, djelujete dvije godine, ali koga vi okupljate i s kojim namjerom ste se okupili? Da, hvala vam. Dakle, mi smo se osnovali evo, više od dvije godine, 28.5.2018. I možda malo samozatajno djelujemo, ali djelujemo vrlo efikasno, što će kolega više reći o tome. Naš povod možda ili neka motivacija koja je prethodila i koja je krenula kao osnivanje ovog kluba je upravo bio događaj EPK, odnosno događaj koji je proglasio Rijeku Europskom prijestolnicom kulture. I onda se dakle, stvorila jedna ideja koja je tako iskomunicirana između nekih udruga, nekih savjeta, da bi bilo možda jako lijepo i dobro da se ta ideja, taj događaj veliki koji je ove godine trebao i više obilježiti Rijeku iskoristi za neke inicijative koje bi pomogle kulturi, možda na neki drugačiji način nego na koji smo naviknuti kroz neke službene kanale ili već naviknute kako već to ide. I došlo je do ideje stvaranja jedne udruge poduzetnika, svih gospodarskih subjekata koji su za to zainteresirani, pa i fizičkih osoba, dakle individualaca koji imaju taj osjećaj da žele doprinijeti i dati neki svoj doprinos kroz neki rad ili kroz donacije kulturi. I osnovan je dakle poslovni klub Partneri. Prvih 25 članova je odmah se učlanilo i evo, zaista je to bio jedan lijepi trenutak, jedan veliki entuzijazam, jedna velika motivacija. I nakon dve godine sada ima nas članova, ima 103. 103 člana su članovi poslovnog kluba Partneri. Kao što sam rekla, to je klub koji je jedini u Hrvatskoj filantropski klub. Dakle, poslovni klub koji okuplja poslovne subjekte, ali sa namjenom filantropije. A filantropija nije samo donacija i samo davanje novaca ili nekih sredstava. Filantropija je upravo i davanje našeg slobodnog vremena, našeg nekakvog znanja, nekog networkinga kojeg imamo, da bismo donijeli neka dobra zajednici, lokalnoj zajednici. I mi smo se odlučili za kulturu, jer je to tematski bilo jako nama važno. Ali naravno tu imamo i ideju da to ide i na neke projekte koji nisu samo izričito kulturni, nego su i povezani za nekakvo poboljšanje kvalitete života u lokalnoj zajednici, jačanje nekih akcija koje su isto tako poboljšavaju kvalitetu svima nama. U tom našem radu mi smo na početku i danas sudjelujemo i surađujemo i sa EPK, dakle sa tim projektom, i tu smo jedan projekt koji će kolega više reći o tome isto sufinancirali. Tako da je to jedna ideja koja je se vrlo brzo realizirala, jako je lijepo krenula i mi smo, evo, već sad možemo, kad pogledamo unatrag, biti vrlo zadovoljni sa tim projektima koje smo financirali. Moramo reći da vi u stvari predstavljate i najveću tvrtku kod nas, Jadran Galenski laboratorij, no članovi su i mali i veliki poduzetnici. Da, članovi su zaista od do, dakle, evo, ja imam sreću da sam u toj, odnosno sreću, ponosna sam da sam u toj firmi koja je najveća i član je kluba Partneri, ali članstvo, znači samo da pojasnim, članstvo se definira tako i članarine koje su godišnje se definiraju po veličini
firme. Znači, najmanja članarina godišnja je 1000 kuna, što znači je i članarina za fizičke osobe koje žele ili osjećaju potrebu da se na takav neki način uključe. I onda imamo rangove u 4 grupe po veličini kompanije koje su, znači, godišnje članarine. Ja bih voljela da u toj najvećoj grupi velikih članarina, kao što smo mi, bude jako puno firmi, i evo pozivam svih, i male i velike, svako ko ima taj osjećaj, ko će imati to zadovoljstvo kad vidi kako se neki projekti realiziraju, da se uključi, da nam se javi. Vrlo jednostavno se uključiti u poslovni klub. Imamo web stranicu poslovni klub partneri, samo se ugugla, to se odmah pojavi, tamo je pristupnica koja se ispuni i pošalje na mail adresu. Mi ćemo biti jako sretni da nam se što više novih članova javi, a mislim da će to zadovoljstvo kad vide kako mali udio u kolaču koji možeš dati može jako puno novih vrijednosti donijeti. To je zaista jedan osjećaj koji se ne može nekim drugim sredstvima zamijeniti. Tako da, evo, pozivam svih. Dakle, nije nužno da su iz Primorsko-goranske županije? Ne, nije nužno, da pače. Mi čak evo imamo nekoliko članova koji nisu iz naše županije, i to nam je čak i neki dugoročni cilj da proširimo tu nekakvu taj nekakvu povezanost, jer mi radimo i na tome da se povežemo sa drugim takvim sličnim klubovima vani, znači sa poslovnim klubovima koji nužno nisu filantropski, ali imaju neke aktivnosti i htjeli bismo i tu poveznicu ostvariti. Vi financirate, dakle, određene projekte za koje vam se javljaju zainteresirani putem natječaja. Jesu li upravo ta sredstva iz tih članarina ili se još nešto i dodatno može pridonijeti za određene projekte? Mogu se ja uključiti u razgovor. Dakle, za sada mi objavljujemo natječaj putem javnog poziva, i kada u određenom vremenskom roku zaprimimo prijave, potom ih evaluiramo i programski savjet ih evaluira, i na skupštini svih članova donosimo konačnu odluku. Dakle, do sada su svi projekti bili sufinancirani iz prikupljenih članarina. Naglasak je na projektima vidljivima u zajednici, projektima povezanim s djecom, osobama treće dobi, ekologijom, građanskim odgojem i mnogim drugima koji će unaprijediti našu zajednicu. Da, upravo tako. Znači, ciljevi su postavljeni veoma široko, iako smo u zadnjem, trećem našem natječaju postavili jedne dodatne kriterije. Naime, u doba lockdowna i korona krize organizirali smo i jedan webinar naših članova gdje smo analizirali upravo posljedice korona krize i došli do zaključaka da će određene poteškoće imati i mladi i žene, tako da smo postavili jedan dodatni kriterij u trećem natječaju da ćemo posebno valorizirati takve prijavljene projekte od strane mlađih do 32 godine, žena i onim projektima koji će upravo te neke vrijednosti njihove promicati. Ovaj treći natječaj je bio vrijedan 536.000 kuna. Naš zadnji natječaj je bio u vrijednosti sufinanciranja 100.000 kuna. Međutim, vrijednost tih projekata koje smo odobrili, njihova ukupna vrijednost je bila nešto više od 500.000 kuna. Htio bih naglasiti da smo mi do sada objavili 3 natječaja i zaprimili smo u ta 3 natječaja preko 90 projekata. Od više od 90 zaprimljenih projekata mi smo prihvatili 16 projekata i ukupna vrijednost naša koju smo sufinancirali je 379.000 kuna. Vrijednost tih 16 projekata je negdje oko 2.100.000 kuna. To je njihova ukupna vrijednost. Znači, mislimo da se radi o jednoj zaista vrijednoj inicijativi, o značajnim iznosima. Međutim, nas veseli zaista ta jedna filantropska ideja, ideja rada za opće dobro, ideja dijeljenja zajedničkih vrijednosti, ideja da promičemo tu ideju
i suradnje i zajedništva i ideju da i malim koracima možemo puno napraviti na podizanju kvalitete života u našoj lokalnoj zajednici. Tako da, kao što ste vi naveli, sufinancirali smo projekte od tiskanja knjige, na primjer jedan od završenih projekata je tiskana knjiga autora Velida Džekića, Zvali su me industrijska. Također, jedan od završenih projekata je projekt inkluzivnog kina u okviru prošlogodišnjeg History Film Festivala voditelja Bernardina Modrića. Sufinancirali smo zapravo emitiranje filma za nagluhe i slabovidne osobe. I to je po prvi put u Hrvatskoj realizirano, tako da su i slijepi i nagluhi mogli doživjeti film i filmsku umjetnost. Zatim sufinanciramo dakle i određene projekte intervencija u gradu. Naprimjer, to je projekt gdje će se u Starom gradu određene stepenice obogatiti sa mozaikom. Zatim određene projekte Doma mladih koji razvijaju određene društvene igre. Sufinancirali smo i projekt Atletskog kluba Rijeka Mama koji povezuje roditelje i djecu u određenim sportskim aktivnostima. Do toga da smo sufinancirali također i projekte naših penzionera koji organiziraju zajednički ples i druženje, jer možda na neki drugi način su im bili uskraćena sredstva, a mi smo omogućili da ponovno pokrenu tu aktivnost, da se susreću, zabavljaju i organiziraju svoj rad. Sada u ovom zadnjem, trećem projektu sufinancirali smo projekt snimanja filma naše riječke studentice. Pod nazivom Slana voda. Slana voda, tako je, naša riječka studentica, diplomantica Filmske akademije u Pragu. Snimit će dakle film Slana voda u Rijeci. Angažirat će naše lokalne snage i na taj način promovirati naš pejzaž. Angažirat će, dakle, rekao sam, naše lokalne snage, umjetnike i promovirat ćemo stvaranje filma i tog zanata u našoj lokalnoj zajednici. Moramo reći da ste taj film podržali sa 38.000 kuna. Sa 38.000 kuna. Mi, inače, maksimalni iznos po našem statutu je 50.000 kuna. Po projektu. Po projektu, uobičajeno u svakom projektu u svakom natječaju oko 100.000 kuna sufinanciramo. A onaj projekt s kojim smo snažno podržali EPK, to je bilo sufinanciranje za brod Uragan. Dakle, brod Uragan, Baltazar Lab u okviru programskog pravca Dječja kuća. Očekujemo da će sredinom ili krajem 7. mjeseca biti otvorenje, promocija na riječkom lukobranu. Evo, možemo reći da ćete i pomoći studentskom zboru Visoke poslovne škole PAR. Oni su prijavili projekat Ženski inkubator za sljedeću generaciju poduzetnica sa 25.000 kuna. Zatim je ovdje projekt Svjetlane Despot pod nazivom Prostorne intervencije na riječkom lukobranu. Tako. Želite li nešto o tome reći? Tu ste sa 32.000 kuna. Pa taj projekt intervencije na riječkom lukobranu jako lijepo se nastavlja na projekt broda Uragan, jer će ta instalacija biti postavljena u neposrednoj blizini, dakle, naše omiljene šetnice riječkog lukobrana, i na taj način ćemo oplemeniti prostor, stvoriti jedan novi sadržaj kojeg sada nema. Drugi projekt koji ste spomenuli, Visoke poslovne škole, nekako u potpunosti odgovarao tim našim dodatnim propozicijama ovog natječaja, gdje, dakle, studentice organiziraju jedan inkubator za ženske poduzetnice, gdje će upravo tu ideju realizacije određene poslovne ideje omogućiti u prostorima poslovne škole, evo, zahvaljujući našoj pomoći. I također u ovom zadnjem natječaju podržali smo jedan projekt organizacije glazbenih događanja u Palahu i na taj način to onaj nastavak, rekli bi, riječkog urbanog načina
života i riječke urbane kulture u Palahu. Što dalje, ili s obzirom da sad možda oni koji su čuli koje sve projekte sufinancirate, a možda nisu znali da to činite, kada će biti onda raspisan idući natječaj, tek iduće godine, u koje vrijeme? Ne, naša očekivanja i planovi su da sljedeći natječaj bude u 9. mjesecu. Onda vrlo brzo, moraju se pripremiti. Vrlo brzo pripremiti se. Mi dakle imamo našu web stranicu Partneri, također putem svih lokalnih portala Novog lista širi se ta informacija o javnom pozivu. Svi su dobro došli, svi će biti adekvatno evaluirani. Što je potrebno priložiti? Tamo se piše, ali možda sada kažemo samo ono najosnovnije. Pa, znači, treba biti projektna ideja razrađena u određenom formatu i naravno troškovnik. Jedan vrlo transparentan troškovnik ukupnih troškova, očekivanja od poslovnog kluba i također od ostalih koji moraju tu razliku također nadopuniti. Kako se vi osjećate, evo, kad uspijevate sa svojim, evo, financijskim sredstvima pomoći onima koji imaju možda dobre ideje, ali nemaju tu financijsku, evo, pomoć, nisu mogli ih realizirati, a sada, evo, ipak uz vas to mogu. I čini mi se, evo, po ovome što smo do sada rekli, uistinu su to kvalitetni projekti. Pa ja mogu svoje osobno ime reći da se zaista jako ispunjeno osjećam. A mogu reći, evo, na našim sastancima kad mi kroz programsko vijeće te projekte pročitamo, komentiramo, pratimo, često imamo ono u stvari vrlo veliku dilemu kako bismo mogli što više projekata podržati, jer toliko kvalitetnih projekata dođe da se i nama teško. Ali na kraju kad to sve skupa ono u nekoliko sastanaka prođemo, promislimo, iskomuniciramo i kad dođemo do nekih zaključaka i kad to odlučimo i kad vidimo da je to, kad nam to legne i kad zaista ti projekti krenu, a naročito kad se realiziraju do kraja, onda je to zaista jedno ono, da, idemo dalje i to zaista vrijedi. Tako da mislim da dijelim, evo, mišljenje svih kolega i to je jako jedno veliko zadovoljstvo. Naročito kad imate povratnu informaciju i kad vidite da je neki projekt zaživio, da su ljudi to realizirali, da to ima neku svrhu i da je to, onda je to zaista cilj koji je ispunjen. Tako da, evo. Nama preostaje onda da pozovemo još više članova kako bi se moglo podržati još više projekata, da. Kako bi se dalo jedan svoj obol društvenoj zajednici. Kao što ste rekli, ima vas 103. Vjerujem da prilikom našeg idućeg susreta ćemo moći reći da imate puno veći broj vaših članova. Treba li još nešto za sada istaknuti? Cilj nam je da nas bude više, da imamo veći novčani fond koji ćemo mi adekvatno naravno podijeliti, ali evo, htio bih nadodati jednu anegdotu te zadovoljstva i sreće kad se zapravo neki projekt realizira. Upravo iz ove udruge penzionera nisu mogli vjerovati da uopće ovakva jedna ideja postoji i sa dozom nepovjerenja uopće su prijavili projekt. Kada su dakle dobili odobrenje njihov projekt, oni su komentirali, e pa isplati se živjeti kad ima ovakvih ljudi i ovakve organizacije koja nesebično, volonterski, filantropski, dakle, prikuplja, dava svoje i dijeli nekome za opće dobro i za vrijednost lokalne zajednice. Onda čestitam svima u poslovnom klubu Partneri i želim da se vidimo uskoro sa nekim novim i dobrim vijestima. Kao što ste sami rekli, u 9. mjesecu, dakle, već je i 4. natječaj, pa onda će to biti vjerojatno i lijepi povod da se ponovo vidimo u našem studiju. Hvala vam lijepo na vašem dolasku. Hvala vam.